Javio se zastupnik Tomislav Lipošćak. Zahvaljujem potpredsjedniče, uvaženi državni tajniče sa suradnicom. Cilj ovog zakona koji je pred nama je zapravo osigurati uvoz drva i proizvoda od drveta u skladu sa nacionalnim zakonodavstvima svih onih zemalja u kojima je to drvo i posjećeno. Njime u potpunosti propisujemo i zadaće nadležnih tijela i način provođenja inspekcijskog nadzora. Težnja je zapravo svesti nezakonitu sječu na najmanju moguću mjeru i kroz nadzor zapravo osigurati sljedivost od samoga mjesta sječe pa do krajnjega korisnika. I svi se ovdje slažemo, vidjeli smo to već i u raspravi u prvom čitanju, da je zakonski prijedlog dobar i da ga svi podržavamo. Međutim, u raspravi u prvom čitanju isto tako izašlo je nekoliko problema na vidjelo koji se osobito često spominju u ovom Visokom domu, a na direktan ili možda čak i više indirektan način se vežu uz promet drvom, promet proizvodima od drva ili na samo gospodarenje šumama. U prvom redu to je nezakonita sječa i osobito bi tu naglasio nezakonitu sječu u privatnim šumama, u šumama šumoposjednika, budući da je taj dio u onom segmentu u kojima je riječ o državnim šumama relativno dobro uređen uz naravno uvijek prisutne manje anomalije. Procjena je da se godišnje iz privatnih šuma posječe između 700 tisuća i 800 tisuća kubika kubnih metara drveta, međutim ono što se prijavi, odnosno što se legalno prikaže je samo između 150 tisuća i 200 tisuća kubika, što čini između 20 i 25%. Problem osobito eskalira u onim područjima koja su rijeđe naseljena ili uopće nisu naseljena, koja su nažalost iseljena, i tu bi naglasio pogotovo problem nelegalne sječe, ne u smislu neimanja određene potrebite dokumentacije, nego nelegalne sječe u smislu krađe, ulaženja u tuđe posjede, kao što sam rekao, pogotovo u onim dijelovima u kojima nemamo tako gustog naseljenog stanovništva. Također podvukao bih i jednu po meni vrlo bitnu stvar, a to je da je šuma, odnosno šumski resurs iznimno vrijedan i da nam je svima stalo do njega i da je narod vrlo često jako osjetljiv na njega. Upravo zato je ovo područje nažalost vrlo plodno tlo sve češćem i rastućem populizmu i dobivanju jeftinih političkih poena na taj račun, pa to ide do te mjere da čak i zavodeni tom retorikom i pojedini čelnici i jedinica lokalnih i regionalnih samouprava prozivaju krive sustave od Hrvatskih šuma pa do prevoznika za uništavanje cesta i slično. Ono što bih želio naglasiti da se, da, moramo reći, ceste se pod teretom oštećuju i to je neosporna činjenica, međutim zaboravljamo da sve pravne osobe koje prodaju proizvode od iskorištavanja drva plaćaju šumski doprinos. Šumski doprinos iznosi 3,5%, odnosno 5% u potpomognutim područjima i u područjima od posebne državne skrbi. I ono što je bitno, taj bi šumski doprinos koji se uplaćuje na račune jedinica lokalne samouprave trebali koristiti namjenski upravo za održavanje tih prometnica i tih cesta. Da li to koristimo na ispravan način, to je sada na svima nama u jedinicama lokalne samouprave da ispitamo, odnosno da to ispravimo. Naravno da ta sredstva nisu dostatna za kompletno održavanje, ali nemojmo zaboraviti da taj sustav ne čine samo niti Hrvatske šume, niti privatnici, niti prijevoznici. To je zapravo jedna cijela niša povezanih djelatnosti koja prema podacima Hrvatskog drvnog klastera čini više od 53 tisuće radnih mjesta zaposlenih na šumi vezanim industrijama. Tu govorimo i o onima koji sudjeluju direktno u samoj sječi i izradi, ali i onima koji se bave i prijevozom i o pilanama, pilanarima, finalistima i slično. I zato je nužno da u takvim osobito ruralnim područjima svi zajednički vode računa o svemu tome, jer vrlo često u tim područjima niti nemamo druge industrije osim drvne industrije. I baš zbog toga i zbog svega ranije navedenog ponovit ću pitanje koje sam postavio i u prvom čitanju ovog zakona, a to je da li ministarstvo i carinska uprava imaju dovoljan broj ljudi za kvalitetnu provedbu ove uredbe, odnosno ovoga zakona. I to ne samo za uvoz drva i proizvoda od drveta iz trećih zemalja, iz zemalja koje se nalaze izvan Europske unije, nego osobito i za kontrolu izvoza. Naime, toliko često spominjane i kvote drveta, drvnih sortimenata, vrlo su jasno i dobro definirane kroz odluku o načinima i uvjetima prodaje drvnih sortimenata Hrvatskih šuma
I da, recimo to ovdje glasno, on pogoduje finalistima jer svima nam je u interesu da taj drvni sortiment dobije što veću dodatnu vrijednost, osobito kada to drvo se izvozi i izlazi izvan granica Lijepe naše. Ono što je po meni vrlo bitno jest upravo ta izvozna kontrola. Upravo zato da nam se ne događa da na papiru izvozimo i stolice i namještaj i ostalu drvnu galanteriju, a u naravi da van ide piljena građa ili, ajmo to tako reći, jednostavni drvni sortiment. I na kraju kratki osvrt na šumski doprinos. Sukladno članku 65 Zakona o šumama, Hrvatske šume su kao subjekt koji vrši prodaju proizvoda iskorištavanja šuma i u protekloj godini u 2017. isplatili više od 52 milijuna kuna na račun jedinica lokalne samouprave koji bi se upravo trebale koristiti za sanaciju i cesta i prometnica i toga sličnog. Hvala lijepo.